Pozdrav svima dragi naši i dobrodošli u naš novi video. Danas za vas radimo jedan specijal za noć vještica ili ti popularno Halloween. Danas ćemo mi raditi popularne witch fingers ili vještićje prste. Od sastojaka će nam biti potrebno sljedeće: 225 g margarina, 125 g mljevenog šećera, jedno jaje, jedna žličica ekstrakta, mi smo uzeli ekstrakt od vanilije, 350 g brašna, jedna žličica praška za pecivo, jedna žličica soli, 100 g badema za dekoraciju. Pa bacimo se na posao. Prvo ćemo umutiti margarin, to jest maslac sa šećerom. Možemo dodati jaje da nam se lakše miksa. Dodajemo malo ekstrakta od vanilije. Kada su nam se svi sastojci lijepo sjedinili, dodajemo brašno u kojem smo dodali žličicu praška za pecivo i žličicu soli. Prvo ćemo ručno umiješati, a onda ćemo mikserom. I sada ćemo zamjesiti tijesto. I evo ga, ovako tijesto treba izgledati kada smo ga lijepo umjesili, a sada idemo na pravljenje vještićih prstića. Kako pravimo prste? Uzmemo komad tijesta, ovako ga prvo malo kao kuglu i napravimo valjak. Pritisnemo ovdje kao s ova dva prsta i to će nam biti kao zglob. Uzmemo jedan badem, stavimo ga ovdje i on će nam biti kao nokat. A sada uzmemo skalpel ili nož i napravimo ove tu kao resice što imamo na prstu. I evo ga, to je to. Nastavljamo dalje. Uzmemo komad tijesta, napravimo malo kuglu, napravimo valjak. Pritisnemo s ova dva prsta tu, ovako. To će nam kao doći kao ovi zglobovi na prstu. I stavljamo badem koji služi kao nokat, jel tako? I sada napravimo ove resice kao što imamo na noktima, to jest na prstima. Evo ga.
uvjerljivo. I evo ga, naši prstići su spremni za pečnicu koju smo zagrijali na 160 stupnjeva i pečemo ih oko 20 do 25 minuta. Naši noktići su pečeni, kao što možete vidjeti izgledaju baš onako kao nokti od neke vještice. Ovo je idealno za neke dječje zabave ako će imati djeca zabavu za Halloween. Pa eto, mi ih danas nećemo probati zato što je ovo nama za ukras, ali naravno vi možete slobodno jesti. Ovo je tijesto za kekse, one obične, samo što ne ide unutra čokolada, jel tako? Imate taj recept na našem kanalu. Ne zaboravite nas pratiti na Instagramu, pretplatiti se na naš kanal, a mi se već vidimo sutra u novom videu. Ćao!